Početak školske godine dovodi nas u Borninu sobu. Borna je prvašić i do sada mu je na prvom mjestu bila igra, a uskoro će to postati učenje. Zato je njegovoj sobi potrebna promjena. Postojeći namještaj kupljen je u lesnini i u dobrom je stanju. Stoga su roditelji odlučili postojeću sobu prebaciti u vikendicu, a za Borin polazak u školu osigurati funkcionalniji prostor. Za početak ćemo uzeti mjere, a zatim otići odabrati novi namještaj. U odabiru namještaja za školarca bitno je osigurati prostor za učenje, te onaj u kojem će vaše dijete spremati knjige i igračke. Polazak u školu nipošto ne znači da su dani igre gotovi. Prvo krećemo s bojanjem u bijelo. Odabrala sam ju pol gold bijelu boju kojom ćemo vizualno povećati sobu, a za zid iza ulaznih vrata kombinirat ćemo tamno plavu i jarku žutu boju, što će nam u sljedećim minutama poslužiti kao poligon za postavljanje Borninih omiljenih autića. Uz boje zidove dječje sobe možete razigrati Schneiderovim sklopkama i utičnicama veselih boja i prostoru dati vedar karakter. Najveći efekt kod makeovera postiže se upravo bojama. Dovoljno je jedan zid oslikati omiljenim dječjim motivima i soba će zasjati potpuno novim sjajem. Danas nam u pomoć uskače Anita i oslikava jedan zid. Zidovi su sređeni, nove sklopke i utičnice su na svome mjestu, sada slijedi montaža sobe. U lesnini smo odabrali komplet dječju sobu s krevetom, ormarom i policom za svega 2500 kuna. Vrijeme je za montažu namještaja. Kako bi radni stol zauzeo što manje prostora, odlučili smo se na izlačni stol koji sklopljen zauzima svega 40 cm dubine, pa nam ostaje dovoljno prostora za igru. Da bi prostorija dobila svoj konačan izgled, potrebno je postaviti detalje koje će zaokružiti cijelu priču. Nekoliko visećih polica, posteri i kutije za igračke koje prate plavo-žute nijanse sobe, Borni će zasigurno uljepšati prvu školsku godinu.